čim ste se nasmijali, sjetili smo se. A mi smo vam znatelji, veseli patuljci koji s neba su došli da vas puno veseli, da vas nasmiju, da šašemo, pjevamo, plešemo i pričamo. He, baš šaševi smo mi. Malo zaboravljamo, ali to samo da vas nasmijemo. Priznamo. A dobro, mi smiješni smo. Neka smo djeca, da morate puno morate smijati. Slažete se? Slažemo se. Baš ste zabavni i smiješni. Bolje se smijete nego plakati. Tražite me, vidite me. Tu sam, sakrila sam se u knjizi, da me nitko ne vidi, da vas nasmijem i da vi zažmirite i u veselju zaspete. Znate, znamo mi puno pjesmica, mi došli smo pjevati i plesati. Ja baš ne volim plesati. Što nećeš plesati? Sad sam to želje, nije lijepo odbiti prijatelja koji te uostalom došao veseliti. U redu, hoću, plesat ću. Hoćeš? Ipak, plesat ćeš i pjevat sa mnom. Je, jupi, je, hura, sad sam sretana, znaš li tko me usrećio? Pa vi, velike naše prijateljice. Znaš, ma. Znaš što ja najviše volim? Hajde, pogodi i kaži mi. Čekam iz kako ćemo na spljenja. Ups, jedna noga mi je plava, a druga crvena. I obukla sam različite čarape. Smij. Ja sve sam šarena i moram se brzo presući. Kako ću takva na večeru? Ali sad, a nije vrijeme za večeru. Što kažeš, nije vrijeme za večeru? Molim, ali ja sam mala patuljčica koja je stalno gladna. I što ću sad? Eto, poješću ovu bananu da što duže mogu ostati s vama. No, što smo vas ono pitali? Ups, opet sam zaboravila, moram se nekako prisjetiti. Eto, pomogla mi je čarovna igla sjećanja da se sjetim. Pa da vas pitam, što mislite tko me toliko puno usrećio? Nas tri? Jupi! Hura! Pa pogodile ste! Sad ste vas tri! Smijete nam se, veselite se kada vam pričamo i volite nas slušati. A znate, tako se vole najbolji prijatelji. Hej, znate, puno vam hvala što naše vesele prijateljice ste vi. A koja je tvoja prijateljica koja ti je šapnula? Šapnula na uho da se prisjetite. A zanimate tko je naša prijateljica Vila? Da, i mene zanima. Znala sam. Sad ćemo vam reći, jer najbolji prijatelji nemaju tajni. Ona kaže da vas puno pozdravljamo, ona nam je naša prijateljica koja nam pomogne da se sjetimo ako nešto zaboravimo. A kaže da s obzirom da vidi da ste naše najbolje prijateljice, da će i vama pomoći ako ste nešto zaboravile. Možda pojesti čokoladu? Baš zabavno. Obožavam čokoladu! Njam. Ja volim čokoladu. Ali kaže Vila da vam je sada kasno čokolada. Imam mi prijedlog za vas. Mi veseli patuljci, mali sa šarenim čarapama i zelenim kapicama, uvijek imamo ideju kako vi naše vesele prijateljice nikada ne biste bile tužne. A ideja je ta da vas tri noću sa svojim snovima posjetite naše vesele, šarene i šašave patuljke i da mi jedemo puno čokolade do jutra. Stvarno ste smiješni. Ako uvijek jedete. Gdje vam to stane? Budite, pa mi uvijek gladni smo i sad ćemo pojesti krafne. Sjetila me Vila sjećanja da kao po svom običaju zaboravio sam popiti mlijeko. Ma sad ćemo mi vama jednu pjesmicu ispjevati.
Mlijeko la la la, zapravo popio sam ja. Bilo je fino i ukusno, kao i svaki dan. Mlijeko la la la, zapravo popio je on. Malo se šalio, daj zaboravio. Mlijeko volimo mi, volimo sve papati. Patuljci smo šašavi i uvijek radosni. La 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 la, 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 la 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 la. A tko je tvoja prijateljica bila? To mi je ona. Ona je moja prijateljica koja me uči kako da se lijepo ponašam. Kao i tvoja obitelj tebe. Znaš, ja nju jako puno volim. I sve što mi kaže, ja ju poslušam. Ja znam da i ona mene voli. I stvarno mi hoće pomoći da ostanem dobra i pristojna. Nemojte nam vi kasniti. Jer puno radosti i veselja čeka vas u našim snovima. Vidimo se